Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije, večeras izdvaja. Na današnji dan prije točno 23 godine tenk Jugoslovenske narodne armije na križanju današnje Trpimirove i Vukovarske ulice pregazio crvenog Fiću. Snimka tada obišla svijeta, crveni Fićo postao ratni simbol Osijeka. Na istoku Hrvatske protiv rekordne nezaposlenosti planiraju se boriti i strategijom za razvoj ljudskih potencijala. Može li to pomoći nesrazmjeru između potreba poslodavaca i ponude obrazovnog sustava? U nedjelju 29. lipnja hrvatskom proizvedbom afričke kantate Zimbe skladatelja Aleksandra Lestrangea svečano započinje Osječko ljeto kulture. Na današnji dan, prije točno 23 godine, tenk Jugoslovenske narodne armije na križanju današnje Trpimirove i Vukovarske ulice pregazio je crvenog Fiću. Snimka je tada obišla cijeli svijet, a crveni Fićo s godinama je postao ratni simbol Osijeka. U tu čast, kao uvertira Danu osječkih branitelja koji se svečano obilježava 27. lipnja, 30 hrvatskih maratonaca pretrčalo je 31 km i 700 metara dugačku etapu od Karadžićeva do Osijeka. Dva dana nakon donošenja povijesne saborske odluke o samostalnosti Republike Hrvatske, tenkovi Jugoslavenske narodne armije osvanuli su na osječkim ulicama. Jedan crveni Fićo tada je završio pod gusjenicama, a njegova je replika danas nad njima, kao simbol nepokorenosti najvećeg slavonskog grada. U Osijeku je crveni Fićo stradao upravo na ovom raskrižju 27.6.1991. godine i ta slika je obišla cijeli svijet. Sljedećeg dana, 28.6., su formirane 106, 107, 108 i 109, to su sve četiri slavonske brigade koje su taj isti dan formirane i iz tog razloga mi obilježavamo Dan osječkih branitelja. Crveni Fićo svojevrsni je simbol svega onoga što je uslijedilo, a u ratnom vihoru i obrani Hrvatske život su izgubili mnogi, za koje se danas na ovom mjestu pale svijeće. Na Retvolačkom groblju je 16 mojih prijatelja školskih, koje obilazne svake sisvete i to je strašno, ja mislim da to čovjek nikad ne treba zaboraviti. A svoje stradale suborce, članove obitelji i prijatelje nisu zaboravili niti hrvatski dugoprugaši. Njih 30-ak već tradicionalno je istrčalo utrku njima u čast. Ovaj put 31 km dugu etapu od Karadžićeva do Osijeka, u spomen na 9. i 10. studenog 91. Varaždinska policija je uletila u zasjedu gdje ih je jako puno izginulo. Onda su, mi smo sudjelovali u izvlačenju mrtvih i ranjenih da bi ostali u Karadžićevu do daljnjeg, dok i mi nismo bili desetkovani, znači preživjelo nas je vrlo malo. A život je tada izgubilo 15 hrvatskih branitelja. Kada je motiv jak, tada ni 31 km ne predstavlja veliku boljku. Ja sam isto vojni ratni invalid, branio sam državu svoju Hrvatsku, izgubio sam brata sa 26 godina koji isto poginio za Hrvatsku državu u 3. brigadi. Isto danas smo trčali i za sve te naše branitelje u Karadžiću do Osijeka. Nije mi ništa teško, ni nam je ništa teško, mi je to je naša dužnost. Ratni dani u Osijeku vjerojatno se nikada neće zaboraviti, a posebno to poslije podne 27. lipnja. Ljudi koji su baš direktno bili ovdje, koji su se recimo zatekli u tom trenutku, mislim da im je bilo prestrašno, a mislim da je još strašno je bilo onom dečku koji je morao voziti tenk. Mislim da je njemu jako strašno i ako ga ima igdje, ovim ga putem pozdravljam i želim mu svako dobro. 325 tisuća nezaposlenih brojka je koja je u Hrvatskoj trenutno samo pokazatelj sezone i činjenice da su mnogi Slavonci priliku za posao našli na moru. No jesen će opet broj nezaposlenih približiti onoj alarmantnoj od 400 tisuća, pa je potrebno na vrijeme donijeti strateške dokumente s ciljem smanjenja nezaposlenosti, posebice na hrvatskom istoku. Savjetovanje za promjenu zanimanja mnogima se čine kao jedini bijeg od nezaposlenosti i činjenice da su dio vojske koja u Hrvatskoj broji više od 325 tisuća ljudi bez posla i mogućnosti ostvarivanja egzistencije. Kako bi se ova brojka smanjila, mnoge lokalne samouprave pokreću izradu strategija za razvoj ljudskih potencijala. Na ovaj način trebale bi se pomiriti razlike između potreba tržišta rada i ponude kvalifikacije koje imaju nezaposleni u Hrvatskoj. Upravo zbog dionika koji će podnositi projekte na različite fondove. Dobro je pozivati se i na, dobro je, odnosno mora se pri svakom projektu pozivati, dakle, kako na evropske strateške dokumente, nacionalne pa i lokalne, a naravno onda jedan ovakav dokument koji postoji je dodatna vrijednost za svaki projekt.
No strategija za razvoj ljudskih potencijala na Hrvatskom istoku kasni, i to ne zbog neaktivnosti mjerodavnih, već činjenice da kasne apsolutno svi vladini dokumenti koji bi omogućili usklađivanje s operativnim programima Europske unije. Budući se izrada županijske razvojne strategije također produžila do kraja ove godine, smatrali smo kako ova naša strategija za razvoj ljudskih potencijala nadopunjuje upravo cilj 2 koji je u županijskoj razvojnoj strategiji, da je potrebno paralelno raditi obe dvije strategije, pa smo smatrali da bi županijska skupština trebala donijeti odluku o produljenju roka za izradu nove strategije. Više od 20.000 nezaposlenih na razini Vukovarsko-srijemske županije, od čega je njih više od 3.000 bez posla u gradu Vukovaru, posebice je zabrinjavajuća statistika, no i hrvatska stvarnost zbog čega mnogi mladi odlaze trbuhom za kruhom. Sada treba tu situaciju promijeniti. Kad budemo došli do dijela koji se odnosi na ljudske potencijale, onda ćemo ovu našu ili vjerojatno dodatno još osnažiti, vidjeti koji su to, u kom smjeru smo se do sad razvijali. Dakle, mi smo napravili već kao lokalno partnerstvo, imamo jednu bazu projekata ljudskih potencijala. Ljudskih potencijala u Slavoniji ima mnogo, no i dalje je prisutan najveći problem, a to je nesuglasje između potreba poslodavaca i kadra koji proizvodimo kroz obrazovanje, zbog čega mnogi ravno iz škole odlaze na burzu. Napravit ćemo analizu, vidjeti po kojim ciljevima se radilo i što još to treba dodati kako bi se u buduće onda svi oni koji podnose projekte imali strateški dokument i mjere na koje se trebaju pozvati, kako bi onda ti projekti bili prihvaćeni za financiranje. Situacija je posebice kritična za mlade, jer čak 50% nezaposlenih u Slavoniji ima manje od 30 godina, a bez posla nestaje i želja da žive u Hrvatskoj. Vukovarci će za 2 dana ponovno na birališta, i to 5. puta u samo godinu dana. Kriza vlasti ovdje je jača nego ikada, a kriza u gospodarskom smislu još i jača. Nezaposlenost bilježi rekordne visine, pa ne čudi stoga da građane više zanima na koji će se način oživjeti vukovarsko gospodarstvo, nego tko će im konkretno biti novi gradonačelnik. Grad Vukovar plodno je tlo za podjele, posebice u vrijeme izbora, no većina mirovnih udruga svjesna je stvarnosti. Kategorički stavovi u kampanji nakon izbora često ostanu samo to, kategorički stavovi bez prave realizacije. Često se događa da u predizbornoj kampanji ljudi koriste priče kojih se zapravo poslije odreknu, jer vide da nisu dobre za zajednicu. Tako se ja ne plašim pretjerano sadašnjih ovih jednostranih priča i ovih uzajamnih optužbi i napada. Sve je to samo predizborna kampanja. Pa da je velika razlika između obećanja u izbornoj kampanji i realizacije u 4 godine mandata, mnogi građani su svjesni. Slušajte, politike obično prilikom kandidiranja obećavaju ovo ili ono, a zapravo se malo toga realizira. Vidite i sami, grad je uređen, sređen, počeo od obnove za vrijeme jedne vlasti, pa onda cesta za vrijeme druge vlasti, ali to nije ono što mladima treba za život. Lijepo je da grad bude uređen, ali još je ljepše imati standard dostojan čovjeka. Uvijek smo za da se nešto promijeni na bolje. I potrebno je promijeniti nešto, jer mislim da je ljudima uvijek zapravo sve što dugo traje, nikada nije dobro, a ne vide se baš neki veliki rezultati, baš i nije dobro. U gradu s rekordnom nezaposlenošću, posebice mladih koji sve manje vide grad na Dunavu kao grad svoje budućnosti, mnogi smatraju da je najvažnije kako će raditi budući gradonačelnik, dok je manje bitno tko će to biti. Moguće je da će tim koji bude izabran prihvatiti ova načela obnove zajedništva, obnove povjerenja i sve druge stvari koje zahtjeva prosperitet grada Vukovara, to je moguće. I onda naravno će biti sve u redu. I dok se politički gledano u Vukovaru vodi borba između desnice i ljevice, građani se bore s drugim problemima, onim životnim, nezaposlenošću, malim mirovinama i niskim životnim standardom. Mislim, ono nije dobro što je nezaposlen, treba da ima zaposlen, da se zaposle mladi, svi da ima. Nezaposlenost i male mirovine, ja sam mirovini pa male, teško je. Vidite li učić na bolje možda? Pa, trebalo bi da ide, a sad da li će ići, to ćemo vidjeti. Vukovarcima su ovo 5. izbori i u godinu dana. Prije godinu dana iz drugog su pokušaja birali gradonačelnika, u svibnju su odabirali europarlamentarce, a sada će opet birati gradonačelnika u drugom krugu. Ljudi nisu uvijek ono što govore, nego više su ono što rade.
Ja sam zato da se svakome da šansa, da se svako podrži, pa ako se vidi da ne radi dobro, da onda se opet poduzmu mjere da se situacija promijeni. Nadamo se samo da će izbori donijeti stabilnost gradu, kojemu je sada potrebno više uspješnih gospodarskih projekata nego političkih priča. Sa dva završna predizborna skupa, jednom na Mitnici, a drugom u središtu grada, zaokružena je kampanja HDZ-a i koalicijskih partnera u podršci Ivanu Penavi u drugom krugu izbora za gradonačelnika Vukovara. Podršku su mu jasno iskazali i europarlamentarci Ivana Maletić i Andrej Plenković, a Penava je sugrađanima ponudio vrlo konkretne načine kojima će poboljšati opći životni standard svojih sugrađana. Na velikom skupu na Mitnici kandidat HDZ-a i koalicijskih partnera za gradonačelnika Vukovara Ivan Penava još je jednom ponovio kako građanima svog grada ne nudi nerealna obećanja, nego vrlo realne i ostvarive planove za podizanje razine kvalitete življenja. Cijeli program naš prati jedna brojka, to je 500 radnih mjesta koje namjeravamo otvoriti u narednih 3 godine, a onda još minimalno 1000 u idućem mandatu. Kako? Vrlo jednostavno. Ne na način da ćemo se odreći broda koji vadi pjesak iz Dunava, što su učinili prethodnici, ne na način da ćemo gospodarsku zonu dovesti u predstečaj kao što su napravili naši prethodnici, nego nasuprot tome, brendom Grad to ste vi, koji je objašnjen u našem programu, projektom gospodarske ulice, modernim načinom upravljanja gospodarskom zonom, i prije svega čašću, poštenjem i transparentnošću koje svaki strani investitor prije svega cijeni. Svoju potporu Ivanu Penavi u drugom krugu izbora za gradonačelnika Vukovara dala je i europarlamentarka Ivana Maletić, naglasivši kako je riječ o mladoj, stručnoj i nekorumpiranoj osobi koja može privući europske novce u grad na Dunavu. Bit je da se ti izvori financiranja usmjere na pravi način i fokusiraju na razvojne projekte koji znače otvaranje radnih mjesta. To je ono što se traži. Te institucije trenutno u Vukovar sve više gube povjerenje. Kad se gubi povjerenje, nestaju izvori financiranja. Zašto se gubi povjerenje u grad Vukovar? Znate zašto? Zbog afera. Afere, koruptivne afere su ono što automatski odvraća bilo kakve izvore financiranja. Politiku realnih obećanja Penava je podcrtao u najavi svoje prve aktivnosti prvog radnog dana na gradonačelničkoj funkciji, naravno ako mu Vukovarci daju povjerenje. U ponedjeljak ću pozvati sve roditelje koji imaju djecu u osnovnim školama da sa popisima udžbenika ne idu u knjižare, nego da ću ja to sa svojim timom, cjelokupna gradska uprava, odradi taj posao za njih. Veliku podršku iskazao mu je još jedan eurozastupnik, Andrej Plenković. Iskreno smatram da Ivan ima jako dobar program, jako dobar tim, da je vrijeme da Vukovar postane atraktivan grad, da prestane biti grad slučaj, da se svi okrenemo prema onome što je glavna poanta politike i njene odgovornosti, a to je briga o građanima, biti njima na usluzi, stvarati nova radna mjesta, pokretati gospodarstvo i učiniti Vukovar jednim pravim hrvatskim glavnim gradom na Dunavu. Nakon druženja s građanima u samom središtu Vukovara, Plenković i Penava uputili su se prema zajednici ribolovnih udruga kako bi porazgovarali o problemima s kojima se ribiči bore, posebice od kada smo na vanjskoj granici Europske unije. Plenković im je tom prilikom predstavio i Dunavsku strategiju. Nešto kasnije uputili su se na odjel pedijatrije Vukovarske bolnice, gdje su bolesne mališane razveselili slatkim poklon paketima. U nedjelju 29. lipnja hrvatskom preizvedbom afričke kantate Zimbe skladatelja Aleksandra Lestrangea svečano započinje Osječko ljeto kulture. Afrička kantata Zimbe, što na svahiliju znači pjevaj, skladana je za mješoviti i dječji zbor te jazz kvintet. Zimbe predstavlja spoj tradicionalne afričke pjesme, džeza, popa, zapadnoevropske zborske tradicije i world musica. Sve je spremno za Osječko ljeto kulture 2014. koje će ove godine započeti pjesmom obojeno afričkim tonovima. Hrvatska praizvedba afričke kantate Zimbe, skladatelja, britanskog suvremenog skladatelja Aleksandra Lestrangea. Dakle, ono po čemu je ova izvedba posebna je to što smo pokušali ujediniti osječke zborove i u tome smo uspjeli, jer u ovoj izvedbi sudjeluju čak predstavnici 9 osječkih zborova. Iz 200 grla zaoriće se tako tradicionalna afrička pjesma, obogaćena novim glazbenim izričajima. Za instrumentalnu pratnju također će biti zadužena jaka imena.
Mi ćemo svi imati tu sreću da ćemo biti praćeni od jednog sjajnog jazz kvinteta, jazz kvinteta Osječkog ljeta kulture, koji je zapravo osnovan za ovu prigodu i za ovu kantatu, a koji čine Robert Polgar na alt saksofonu, Hrvoje Rupčić iz Kubizma na udaraljkama, Adriano Bernobić na bubnjevima, Zvonimir Šestak bas i naš dugogodišnji klavirski suradnik Davor Dedić. Pozdravnica će biti smještena ispred rektorata. Bit će sastavljena od tri pozornice, od glavne velike, jedna i dvije male, zbog velikog broja izvođača, i pokušat ćemo to sve još urediti, to smo baš dogovorili da bude onak sve u duhu te afričkih boja, odnosno cijeli rektorat ćemo obojati u različite neke boje i stavljati neke afričke elemente, ako to sve uspijemo, ako nam mrak dozvoli. Kako je afrička glazba kao stvorena za pjesmu, ples, pljesak i dobre vibracije, organizatori ne sumnjaju kako će otvorenje Osječkog ljeta kulture biti pun pogodak. Zimbe na svahili jeziku znači pjevaj. Pa ćemo mi, evo kažem, s obzirom da smo se ovako sastajali zajedno u protekla dva mjeseca, pokušati poručiti našim sugrađanima da na ovom veselom, vedrom, rasplesanom, raspjevanom koncertu pjevaju zajedno s nama. Početak Zimbe na Trgu Svetog Trojstva u Tvrđi zakazan je za nedjelju, točno u 21 sat. Za prvu izložbu Nekada galerija, danas Muzeju likovnih umjetnosti, djelatnici su izabrali nepoznat segment svog muzejskog fundusa, dosad neistražen i neizložen javnosti. 45 grafika, 27 autora objedinjeno je u izložbu pod nazivom Strani i nepoznati autori u zbirci crteži i grafike prve polovice 20. stoljeća. Svi su ovi autori posljednjih 60 godina bili izvan primarnoga zanimanja i značenja u obradi fundusa. Riječ je o autorima koji su vođeni kao stranci, odnosno nepoznati. Zato što je veliki dio tih 27 autora bili doslovce nepoznati ili nisu im se mogli potpisi pročitati kak treba, ili ako su bili i pročitani, to nije ništa značilo u smislu njihovog upoznavanja, a ova izložba je dakle jedna prva obrada i prva prezentacija publike. U naslovu se ističe kako je riječ nepoznati stavljena pod navodnike, a Radoš je pojasnila zašto. Nekoliko njih, i to dosta unutar ovoj maloj skupini, su zaista poznati, to na svjetskom tržištu, u svjetskim muzejima se također čuvaju njihovi radovi, i to je bilo jedno onako dragocjeno iskustvo u radu na ovom projektu. Pojedinačno, dakle, ove grafike nemaju velikoga značaja, no objedinjene čine vrlo zanimljivu i vrijednu zbirku. Ove grafike su iz 41. godine, znači u 41. godine su došli u posjed u tadašnji muzej kao konfiskacije. Dakle, to su ostaci privatnih kolekcija umjetnina, privatnih vlasnika, koji su dakle došli u muzej. Nakon toga, kad se galerija, tako reći, osamostalila od muzeja, današnjeg muzeja Slavonije, ta je mala zbirkica, odnosno podzbirka unutar zbirke crteža i grafike, ostala strani i nepoznati. Do podataka o autorima vrlo je teško ili gotovo nemoguće doći, pojasnila je kustosica. Među spomenutih 27 autora samo je jedna žena. To je Vala Moro, koja je bila aktivna u Beču 20. i 30. godina u doba džeza, i radila je kao plesačica u burlesku. I uz to je bila, znači, grafičarka. Ona je djelovala tih 10-15 godina i nakon toga se zaista gubi svaki trag. Radoš je zaključila kako je istraživački dio njihova posla možda čak i najljepši. Istraživanje dijela iz ove zbirke, pohranjenih među 2000 drugih dijela u čuvaonici Muzeja likovnih umjetnosti, trajalo je nekih 5 godina. Dva dana uoči svog 18. rođendana, osječka tenisačica Dona Vekić zaustavljena je u drugom kolu trećeg ovogodišnjeg Grand Slam turnira na travi londonskog Wimbledona. Bolja od one bila je iskusna 30-godišnja Ruskinja Vera Zvonareva, koja je slavila u dva seta rezultatom 6-4 i 6-4. Zvonareva je 2010. bila finalistica Wimbledona, ali ju je ozljeda na više mjeseci odvojila od terena, pa je trenutačno čak 566. igračica svjetske rangliste. Nakon sata i 23 minute igre presudno je bilo što je Dona čak 5 puta gubila vlastiti servis, dok je Zvonareva to dopustila samo 3 puta. Dona je uz to imala i 26 neprisiljenih pogreški.
Iako će se početak vikenda u kopnenoj Hrvatskoj moći smatrati sunčanim, ipak će biti nestabilan uz kratkotrajne popodnevne pljuskove slabijeg intenziteta. Oborine će biti lokalnog karaktera, pa će mnoga područja ostati suha, osobito na istoku Slavonije. Vjetar u kopnenim predjelima slab južnih smjerova, a u gorju povremeno umjeren jugozapadnjak. Ujutro će se unutrašnjosti mjeriti od 13 do 17, u najtoplijem dijelu dana na kopnu će biti od 23 u gorju do 29 Celzijevih stupnjeva u Slavoniji. Bilo je to sve u Dnevniku Osječke televizije. Želimo vam ugodan ostatak večeri.